kako komentirate situaciju? Pa ono što mogu reći, dakle, činjenica da je SDP napustio koaliciju s Možemo, dakle, govori u prilog tome da je situacija u gradu Zagrebu puno gora uopće od onoga što se može vidjeti u javnosti. Dakle, oni sigurno ne napuštaju tu koaliciju bez veze i sigurno je da iz ovog što se vidi u javnosti, da se gradom upravlja loše, a kad je oni napuštaju, to znači da se upravlja još gore nego što mi vidimo. Da, vidimo neslaganje u SDP-u samom, dakle imamo s jedne strane Viktora Gotovca, Renata Petika, s druge strane Joška Klisovića, Peđu Grbina, dakle dvije struje koje malo drugačije misle. Pa što se tiče, ja se neću petljati unutarnje stvari SDP-a, oko toga će oni vjerojatno nešto reći, ali sasvim sigurno koliko sam ja shvatio, a mislim da sam dobro shvatio, gradska organizacija je izašla iz koalicije. I sad je samo pitanje da li će SDP-ovci koji su na pozicijama predsjednika gradske skupštine ili na pozicijama direktora u holdingu ići zadržavati svoje fotelje ili poslušati odluku gradske organizacije. Trebali Zagrebu kredit od 1.800.000.000 kuna? Milijardu 800 milijuna kuna, dakle tu je zapravo i krenulo to pucanje, holding diže taj kredit od 6 banaka, navodno da se vrate dospjela potraživanja, no evo, to je SDP-u sporno. A mislim da je to sporno velikoj većini građana u gradu Zagrebu, zato jer će tih 1.500.000 kuna platiti svi građani grada Zagreba. I to je vjerojatno jedan od razloga zašto partneri od ove gradske vlasti bježe. Sasvim sigurno 1.500.000.000 kuna zaduženja s kolateralom koji ide na nekoliko nekretnina, važnih nekretnina, zemljišta, vodoopskrbe i odvodnje, čitave gradske plinare, nije dobar način. Dakle, sasvim sigurno ono što mi možemo reći je to se tako ne radi, ali svaka vlast radi najbolje što zna. Ova izgleda samo tako zna. Uzeli su kredit da bi pokrpali rupe, refinancirali zaduženja nakon godinu dana. Ono što mogu reći je da je i to razlog zbog kojeg koalicijski partneri od njih bježe glavom bez obzira. Treba li po vama ići na nove izbore? Pa gledajte, izbori su uvijek jaka parola i uvijek se može zazivati nove izbore, no činjenica je da se postavlja pravo pitanje, a to ste vi u pravu, kako će grad sada u ovom trenutku funkcionirati, pogotovo vodeći računa o činjenici da ukoliko SDP napusti koaliciju kao što su najavili, ukoliko ne zadrže svoje fotelje kao što su najavili, ukoliko se odreknu direktorskih mjesta kao što najavljuju, kako će se donositi odluke u gradskoj skupštini. Dakle, ako grad dođe u poziciju da bude paraliziran, tada će na izbore ići biti nužno. Za sada ne mogu zazivati izbore jer ko zna kakva preslagivanja se mogu dogoditi i unutar gradske skupštine. Pa vi to najbolje znate, da uvijek ima nekog ko prebjegne, nekog ko pobjegne, nekog ko se sakrije, prema tome to će pokazati naredni tjedni, a i mjeseci.